I dobro nas je još na video koji snima Veseli dječak, to je veselo stanje. Za početak želim svima sretan Božić koji me pratite i želim vam se zahvaliti zbog toga što smo napokon prešli brojku od 300 pretplatnika, što je dosta velika stvar, jer lijepo napredujemo, a danas ide video s božićnom tematikom, stoga ostanite uz nas. Samu kuću, izvorniku Home Alone, poznati američki film u kojem dječak Kevin McAllister slučajno ostaje sam u kući i mora braniti svoj dom od dvojice kriminalaca koji ga žele upljačkati. Film je stekao veliku popularnost i postao jedan od najomiljenijih božićnih filmova, a u Hrvatskoj i Poljskoj postala je božićna tradicija gledati ga svake godine. Snimljeno je 4 nastavaka, a prvi film i druga pogledali su milijuni ljudi diljem svijeta. U današnjem videu doznajte 10 zanimljivih činjenica koje sigurno niste znali o filmu Sam u kući. Pa krenimo. Činjenica broj 1. Poznati vrisak Kevina, odnosno Macaulaya Culkina, nije bio u scenariju nego improviziran. Kad se u prvom filmu Kevin zapljusnuo očarom konjonskom vodom i zavrištao, to je učinio, to improvizirao. To nije bilo u scenariju, nego je njegov instinkt za komediju zapravo zaslužan za tu scenu. Činjenica broj 2. Glumci koji su glumili Harryja i Marva, Joe Pesci i Daniel Stern, pošteno su se namučili obuzdavajući se od psovki za vrijeme snimanja. Stoga se često može čuti Harryja kako mrmlja nešto sebi u bradu, ali više manje se nigdje ne može čuti psovka osim na DVD verziji na minuti 55:27. Djevojka Kevinovog brata Buzza, koja je na ovoj slici, zapravo nije djevojka, nego je u pitanju dječak maskiran u djevojku koji je inače sin umjetničkog ravnatelja filma. Kaskader Macaulaya Culkina, koja je glumio u nekim opasnijim scenama, bio je čovjek od 30 godina, znači 20 godina stariji od njega. Poznati film kojeg je Kevin gledao u prvom filmu Anđeli prljavih duša ne postoji, nego je izmišljen za taj film, za tu scenu, tako da ga nemojte tražiti na YouTube-u. Isto vrijedi za nastavak tog filma koji se nalazi u drugom dijelu filma. Francuski redatelj René Manzor tvrdio je da je Samo u kući krađa njegovog filma koji je uzeo redatelj John Hughes. Prema njegovim tvrdnjama, ideju za Samu kući Hughes je dobio iz njegovog tijela 365 kode Pere Noel, od dječaka koji ostane braniti kuću i baku od luđaka preušenih u djedove božićnjake pomoću igračaka i kućanskih uređaja. Hilary Wolf, koja je glumila Kevinovu stariju sestru Megan u prva 2 dijela, predstavljala je SAD na olimpijskim igrama 1996. i 2000. godine, te je postala svjetski prvak u judu. U prvom filmu može se vidjeti Kevinova zrakoplovna karta koja nestaje u kanti za smeće nakon što njegov otac Peter počisti stol. To je ujedno rješenje koje sigurno ste se često pitali kako to da nisu primijetili da im nedostaje karta. Stoga imali su kartu manje pa nisu zamijetili ni da imaju dijete manje. Pesci je mališana ugrizao za prst. U ovoj sceni kad Harry i Marv napokon uspiju nadmudriti Kevina, objese ga za kukicu na vratima i počinju se osvetiti. U tom trenutku pojavljuje se dobri starac Marley, ali prije toga Marv je počeo griskati Kevinove prste. Kevin je naknadno otkrio da ga je za vrijeme probe pesci, to jest Harry, stvarno ugrizao za prst i to tako jako da su mu ostali ožiljci do danas. Prema nekim teorijama, ovaj tu čovjek iza Kate u sceni u zračnoj luci zapravo je Elvis Presley. Teorija urote tvrdi da je riječ o velikom glazbeniku koji je odlučio statirati u božićnom filmu nakon što je 13 godina bio u grobu. Da, dosta zanimljivo. I to je bilo to za ovaj video. Ako se svidio, stavite like, komentirajte ga, ako ste novi na kanalu pretplatite se.
podijelite video s obitelji i prijateljima da i oni saznaju nevjerojatne činjenice o ovom filmu. I još jednom sretan Božić svima i vidimo se uskoro za nekoliko dana u nekom novom videu, ne znam još na koju temu, ali ću smisliti, ako imate ideju slobodno napišite i to je to, bok!